Pozdrav svima, ja sam Ivica Kostelić, ovdje smo u Jedriličanskom klubu Labud na projekciji filma Transat o mojem transatlantskom regatavanju na regati Transat Jacques Vabre u 2021. studenom mjesecu, gdje sam sa svojim co-skipperom Kalistom Antonom prijedio 4600 milja na ruti od Le Havre, Francuskoj, preko Zelenortskih otoka do Martinika na Karibiju. Regata je trajala 22 dana i mi smo zauzeli 17. mjesto od 45 brodova u našoj klasi.